Poslije ovoga sprovoda, sveta misa zadušnica je u crkvi svetoga Ivana 23. Nakon svete na kvaki, nakon svete mise, njegova rodbina, njegov brat, njegova djeca, supruga pozivaju sve vas kod Ćurka na ručak. Još jednom iskrena hvala svima vama koji ste danas došli da se oprostite od Ilije. Hvala svima onima koji su potegli iz Bosne, kako svim Hrvatima iz Bosanske Posavine, tako i svim pravoslavcima Srbima i svim Bošnjacima. Vidim, ima nas tu svih vjera. Evo, to je naš Ilija. On je volio jednako sve, nije se htio s nikim zamjeriti, jednostavno bio je čovjek koji je pazio kako će živjeti, jer je znao da će jednom umrijeti. Pa evo, neka nam u tome Ilija bude učitelj, da svi pazimo kako živimo, jer ćemo svi jednoga dana umrijeti. Ilija, hvala ti što smo te imali, mi se s tobom opraštamo, ali vjerujemo da ostaješ dušom prisutan među nama, ostaješ prisutan u svojim pjesmama. Pokoj vječni, daruj mu, Gospodine. Svjetlo svješa neka mu svijetli. Počivao u miru. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođimo u miru. Bogu hvala.